pozdrav, hvala što ste s nama u seriji razgovora Novi život sa doktorom Lightmanom. Danas bismo razgovarali o tome što se događa danas u Europi. Vidimo da dolazimo do kraja nekog doba Nica. Da, nije tajna da je danas Europa u stanju pada, silaska, da se radi o kraju jedne ere i približavamo se novoj eri. U prethodnim razgovorima govorili smo o povijesti Europe, razvoju, a ovdje bismo htjeli gledati malo u budućnost. Dakle, kada gledamo u Europu danas, kada je vi vidite iz vaše perspektive, što predviđate za Europu? Što će biti njezino mjesto? Na prethodnom razgovoru rekao sam da ne vidim nikakav razvoj prema slobodi, jednakosti u Europi i sve te lijepe riječi koje slušamo još od Francuske revolucije. Ali s druge strane moramo razumjeti da je sve to svejedno u jednom okviru ovoga svijeta koji je pogonjen voljom za primanjem, egom. I sve su to lijepe odjeće koje sve revolucije društvene, no na kraju nisu promijenile čovjeka. Hitler je na kraju krajeva mogao Europu pretvoriti u što je htio i da je bio mudriji, ne bi osvajao, nego bi dodao svojoj ideji čitavu Europu. S tim ne bi trebao imati problema, samo da je znao kako da to ispravno izokrene, ali odozgo je bio toliko izopačen i na kraju je bio zaustavljen. Nije znao mudro kako to realizirati. Osvojio je Europu lako. Niko se nije mogao oduprijeti. Svi su išli u njegovu korist, osim Rusije koja je bila protiv njega i zaustavila ga. Sve ostale zemlje bile su ili u njegovu korist ili su reagirali na to na vrlo otvoren način. Iako moramo razumjeti da prema tome moramo vidjeti koliko svi prosvjetljeni Evropljani, tako se i govori o Evropljanima kao posebnima u čitavom svijetu, to ne izlazi izvan okvira osobne odjeće, kao da je to nekakva lijepa odjeća, ali je vrlo vulgarna, bez ikakve internalnosti. Dobro, ako možemo, Europa nije imala problem, posebno Njemačka tada, da pobije ljude, da dođe, da se spusti na takvu razinu koja je uistinu neljudska. Dakle, izvana je ta jedna kulturna vanjština, ali iznutra ili će ostati barbari u svojim egoističnim željama i što više se razvijaju u njoj postajaće gori, čak i ako znaju, a znaju to prekriti na jedan lukav, sofisticiran način i vidimo to u politici i u različitim stvarima. To je s jedne strane, s druge strane razumijemo
Ja razumijem da ako ne preuzmu unutarnji dio ljudi Izraela, nego samo vanjski korumpirani dio, ako prihvate ideju mudrosti Kabale u vezi sa povezanošću, sa jedinstvom, iznad našeg ega, posebice iznad evropskog ega, tada za njih nema budućnosti. Osim što će slijediti put patnje do neminovnog jedinstva. I to će Europa na kraju morati realizirati na ovaj ili onaj način. Evropski ego je mnogo snažniji od bilo kojeg ega na drugim kontinentima. Ako Europa to ne realizira, patit će više od drugih dijelova zemlje. I ne očekujem vidjeti ništa dobro tamo. Dobro, da razumijem. Koja je alternativa onome što sugerirate? Ako sam razumio, ono što se događa u Europi su lijepe riječi, lijepe vrijednosti, ali unutar toga čovjek ostaje isti divljak. Alternativa koju nudite zvuči slično riječima koje su u Europi izgovarane proteklih stoljeća. Jedinstvo, Rav kaže, ja samo donosim metodu kako realizirati to. To je to. Oni su govorili o povezanosti, kvalitetu, jedinstvu i oni govore o tome. Da, pa govorili su o tome i u Rusiji, Europi, to je samo manjak realizacije, nemogućnost realizacije toga. Zbog čega to ljudi ne mogu realizirati je jedini način je realizirati to kroz mudrost Kabale koja se sada otkriva i otkriva se do mjere do koje je Europa u bespomoćnosti, osjeća koliko se njihovi ideali ne mogu ostvariti. I približavamo se vrlo mračnim idejama, srednjovjekovnim. I to je ono što ih pobjeđuje, što ih osvaja, prevladava. Mudrost Kabale, kao o onome što govorite, dakle, Evropljanima kaže da sve ono o čemu govorite, mi imamo mudrost i znanje i snagu to implementirati. Ja imam pristup višoj sili. Da li sad se okrećemo religiji? Ne, kaže dr. Lightman, naprotiv, ne okrećemo se religiji. To mora biti povezano sa sposobnošću korištenja sile povezanosti koja je skrivena u prirodi i koju možemo otkriti i koristiti da bismo se povezali. Evropljani su išli u jedinstva, ne, nisu, ali mi govorimo iste riječi, to su iste riječi. Dakle, iste riječi koje su i oni željeli kao svoje ideale. Dakle, što je delta, što je nova stvar koju donosite, a nismo je iskustili proteklih stoljeća. Oni su željeli dosegnuti jedinstvo, jednakost, tri prekrasne riječi Francuske revolucije, ali nisu razumjeli i ne razumiju do današnjeg dana
da se čovjek sam mora promijeniti da bismo tu promjenu donijeli. Nije da moram promijeniti sebe, ali nisu radili na svom egu, nisu znali da moram ekstrahirati posebnu silu koja će me ispraviti, koja će me promijeniti. Htjeli su to učiniti, ali nije funkcioniralo. I umjesto toga došle su druge revolucije, nacizam, sada i radikalni islam. Sve je to zbog toga što nisu bili sposobni razumjeti da istinska konekcija, istinska povezanost dolazi samo kao rezultat promjene same osobe. To je prvi puta u povijesti da mi ne mijenjamo nešto izvan sebe, religiju, znanost, kulturu, obrazovanje, politički sustav izvan osobe, nego se promijeniti mora sama osoba. Ne znamo što je to, nitko ne zna što je to. Kažem vam, jer znam nešto o promjeni kroz koju čovjek mora proći. To nije postići malo više znanja ili znati kako se odnositi s drugim ljudima, kao što vidimo kroz različite oblike obrazovanja, etiku. Što je ono što se mijenja u osobi? Uzdizanje iznad ega, iznad vlastite prirode i postizanje, stjecanje druge prirode što nitko ne zna što jest. I to je uistinu je skrivena mudrost koja se sada otkriva, koja nam dopušta da to učinimo. Ako ne činimo to, ako ne želimo to učiniti, vidjet ćemo mnogo gore stvari u odnosu na apsolutno sve što se do sad dogodilo. Pričamo malo o uzdizanju iznad svoje prirode. Gdje? Mora se uzdići u prirodu istinske ljubavi prema drugima. Što znači istinsko? To nije kao danas kada razmišljam čovjek o samom sebi, nego da ćete automatski misliti na dobrobit drugih. Zašto? Zato. Što misliš? Kako to misliti na druge? Kao što danas misliš na sebe, na svoju obitelj, na ono što pripada tebi, na isti način, na jednom ćete razmišljati drugačije. Dakle, sve te vrijednosti, etik, moral u Europi, to je sve egoistično. To je krajnje egoistično. Isključivo egoistično. Ali je prihvaćeno u čovječanstvu kao nešto lijepo, prosvjetljavajuće, altruistično, revolucionarno i tako dalje, zato što ne uspoređujemo to s onim što ja govorim, a to je promjena u čovjekovoj prirodi, što je novo ljudsko biće, time stvaramo novo ljudsko biće. Prosvjetljenu osobu. Da, ali oni govore o prosvjetljenoj osobi. Da, ali u njihovoj terminologiji, bez ikakve promjene. Ja čujem da ponavljate mnoge riječi kao i svuda. Želim razumjeti što je ta percepcija koju nam želite prenijeti. Jer doslovce zvuči isto. Ciljevi čine se istim. Ne, vi kažete to je samo odjeća, unutra smo divljaci, pogledajte Hitlera i tako dalje. Što je ta stvar? Čovjek po svojoj prirodi je volja za primanjem, želi uživati u svemu. To je naša priroda, to su naše stanice, naš živčani sustav, misli, želje. Dakle, ono što nazivamo umom i srcem. Sve je izgrađeno na način da ću
to ispuniti. U žicima hrana, seks, obitelj, novac, čast, znanje. Ispunit ću time sebe i tako sam izgrađen. Tako je svako biće izgrađeno i svaka razina. U ljudskom biću je to najevidentnije. Ali u suprotnosti od nepokretne, vegetativne i životinjske razine ne uzimam iz okoline za samo onoliko mi je potrebno za egzistenciju. Ja, za razliku od toga, kao čovjek nisam u stanju tako uzimati. Vidite i milijardere, mi jednostavno su u očaju. Prikupljaju, iako im ne treba. Zašto? Zato da ne bi ostalo drugima. To je naša priroda. I ovaj sustav koji je stvoren na takav način, nikakva mudrost, etika, znanost, psihologija, filozofija, neće mi pomoći. Ništa. Kultura, obrazovanje, ništa mi neće pomoći na ovoj razini tog sustava. Koliko god da se upuštamo u tome, u Europi stoljećima, vidimo da čovjek ostaje isti. Ostaje volja za primanjem za samog sebe, ne razmišlja ni o čem drugom, osim o samome sebi i na samoga sebe. Kako možemo doseći novi svijet? Sama Europa kao da podsvjesno to osjeća i kaže da bismo dosegnuli novi svijet, to znači da ćemo svi biti povezani. Idemo se ujediniti. Biće prekrasno. Napravimo ujedinjenu Europu. I svi su vjerovali u to. Samo malo. A što su učinili umjesto toga? Jesu li povezali ljude? Povezali su banke, industriju i nekakva ministarstva da bi ojačali svoj ego, čak i više nego ranije. I osim toga ništa se drugo nije promijenilo. Mrzeli Francuzi Njemce manje? Ne, možda i više. Svaka nacija mrzi neku drugu naciju, ako išta znamo u Europi, to je tako. Isto tako nije da mrze, oni se boje jedni drugi. Pa kad se bavimo stvarima evropskog ujedinjenja, vidjeli ste i u Francuskoj revoluciji, svakoj drugoj revoluciji, sve je izvanjsko, bez mijenjanja čovjekove prirode. Ali uistinu je moguće provesti revoluciju, ali tako da promijenimo čovjeka. I mi smo sada u stanju gdje napokon počinjemo probavljati činjenicu da osim ako ne promijenimo čovjeka, stradali smo. Kako promijeniti čovjeka? To je pitanje. Rekli ste obrazovanje, znanje, kultura, ništa nije promijenila čovjeka. Kako učiniti to? Kako promijeniti tu ljudsku prirodu? Prvo moramo razumjeti da bez mijenjanja ljudske prirode smo u stanju opasnosti. Nije bilo baš povoljno za nas napraviti takozvanu ujedinjenu Europu, jer je to samo mnogo veća opasnost. Ako stavite ljude koji mrze jedni druge u jedan stan, što će se dogoditi među njima? Mislite da ćete biti bolje na takav način? Postoji ovdje jedan zanimljiv princip. Specifično rekli ste da to je želja koja želi više vrijednosti, a zapravo iznutra postaje još gora. Pa da, dao sam vam sad primjer. Stavite ljude koji se mrze u jedan stan. Počet će se mlatiti međusobno.
I sad imate i muslimane među njima. Da nije muslimanskog problema koji je zajednički problem za čitavu Europu, već bi pojeli jedni druge. To je paradoks. Želim gledati dalje u budućnost. Problemi koji su evidentni. Da se vratim na svoje pitanje. Čime će Europa moći promijeniti ljudsku prirodu? Ja savjetujem Europi da posluša što mudrost Kabale ima reći. Mudrost Kabale kaže da je povezanost jedina stvar koju možemo učiniti u ovom dobu, u povijesti, uz pomoć čega će čovječanstvo doći do željene korekcije i uistinu je Europa spremnija za to nego bilo ko drugi i to će donijeti promjenu u čitavom svijetu. Taj alat je skriven u prirodi i taj alat se zove sila dobroga koja je skrivena u prirodi i mudrost Kabale nas uči kako to možemo derivirati i koristiti kako bismo ne promijenili bilo šta osim promijeniti sebe kao ljudska bića. Ne mogu promijeniti tebe ili nju ili bilo koga drugoga, nego se svatko ko se sudjeluje u tome mijenja sam sebe i može poučiti druge, ali oni moraju učiniti neke akcije i promijeniti sebe. Kada govorite o sili skrivenoj u prirodi, to je sila povezanosti, možete je nazvati silom ljubavi. Mi to ne možemo postići i doseći igdje u svijetu, jer svijet tek sad počinje razumijevati koliko mu treba ta sila. Prije je svijet mislio da će učiniti nešto kroz kulturu, obrazovanje, znanost, filozofiju. Znači sad mi postajemo očajni da je pronaćemo i sad ćemo je na jednom naći. Mi vidimo da ako čovjek to koristi, može ići protiv negativnih sila. Znači, do te sile možemo doći samo ako nam je potrebna. Da. Vi dolazite iz mudrosti Kabale i što nam donosite što nismo znali prije. Kakav instrument, kakav alat da pronađemo tu skrivenu silu u prirodi. Ako imate nedostatak da postignete dobar, lijep, uravnotežen život bez ratova, problema, nevolja, ja vam nudim metodu kako nastaviti, razvijati se kao čovječanstvo na dobar i lijep način. Esencija metode je povezanost među ljudima. I prije toga niste znali za to i ljudi nisu imali snage povezati se u praksi. Zašto mudrost Kabale sada donosi tu silu, što nismo znali prije? Uči nas kako da iz prirode ekstrahiramo tu silu koja nas povezuje i uči nas što moramo naučiti o sebi, o prirodi svijeta i o toj skrivenoj sili koja postoji i kako svi mi moramo se razviti samo na način da prevladamo egoističnu prirodu i iz toga izvučemo dobru silu. Znači, vi propagirate metodu da će učiniti neko čudo. Prije će uravnotežiti osobu. Imaće i svoju prethodnu silu minusa, ajmo tako nazvati, i otkriće kako koristiti silu plusa. Znači, postoji skrivena sila koju trebamo dodati svom životu. Nije skrivena toliko, plus i minus postoje u ljudima.
ali ne u ljudima, samo u internalnom dijelu ljudi. Kako onda probuditi ljude? Kako ćemo to otkriti? Nismo to do sad otkriti, jer kao što ste rekli prije, mi nismo trebali tu silu. Ali ne čujem još uvijek ovdje nekakvu metodu. Čujem, situacija je jako loša i ja ću najzad težiti ljubavi i dosegnuti. Ne, mi smo spremni kao čovječanstvo otkriti tu silu i metoda, sama metoda će izbalansirati negativnu silu. Ta metoda je oduvijek postojala u narodu Izraela. Kabala nam znači donosi energiju, da tehnologija kako se povezati, pronaći tu silu, kako to učiniti. Zbog toga što ta metoda postoji u narodu Izraela, zbog toga upravo podsvjesno svi narodi svijeta podsvjesno mrze narod Izraela. I zbog toga što čovječanstvo podsvjesno osjeća to, a ne dobija to od naroda Izraela kojem je to dužnost predati. Dakle, za kraj, Europa je na kraju egoističnog doba i morat će naučiti implementirati metodu Kabale i uistinu dovesti svjetlost svijetu. Znači, to je kraj egoističnog doba i početak čega? Otkrića istinske potrebe za promjenom samog čovjeka. Vidite li novu eru? Zasigurno. O čemu se tu radi? Otvaranju očiju. Ljudi će progledati, početi razumijevati gdje će dobiti snagu da uistinu naprave dobru promjenu u životu. Hvala lijepo dr. Lightman, hvala Nica, do sljedećeg puta, sve najbolje.